Pozdrav svima iz trgovine Tom iz Bedekovčine. Evo jedna nova zgodna stvar, to je ova solarna lampa. Znači ima solarnu ploču gdje se puni struja. I ima nekoliko lampi, znači ovako. Može svijetliti ovdje naprijed. Evo ga ovako. Može svijetliti veliko svjetlo. Može svijetliti malo svjetlo. I na kraju jako, jako zgodna stvar, na 1 metar kabla može svijetliti žarulja. Prema tome, u nekim situacijama gdje ste tamo gdje nema struje i rasvijete, ovo može jako, jako dobro doći. S njim dođu i kablovi za punjenje još. Sad to je manje bitno jer pretpostavljam da svi mi koji imamo mobitel uvijek nosimo nekakav kabel za punjenje sa sobom i tako, pa možemo mobitel puniti preko toga. Kada se upali, kada svijetli, svijetliti može cirka 2 do 3 sata. Znači, nakon 2 do 3 sata više ne bude radila, znači nije do iznemoglosti, ali za nekakvu silu i potrebu jako, jako zgodna stvar. Nakon toga treba okrenuti prema suncu i puni se cijeli dan da bi na večer opet 2 do 3 sata moglo svijetliti. Cijena je 99 kuna, ako šaljemo poštom, poštarina je 35 kuna, bez obzira na broj naručenih artikala. A ako ste u stanju i mogućnosti, navratite do nas u Bedekovčinu, Stjepan Radića 15, svaki dan od 8 do 19, a subotom smo do 13 sati. To je to, vidimo se, pozdrav!